Lijep pozdrav svima, u ime plivačkog kluba Medveščak. Ja sam Marko i danas ću vam predstaviti rezultate ovdjenog izazova. U našoj najmlađoj kategoriji, koalama, zbog ostvarenog jednakog broja bodova pobjednici su Paula Ivšec i Dora Vurajić, a pobjednik u istoj kategoriji je Vid Petrović. Sljedeća kategorija su pande, među kojima je najuspješnija bila Katja Orešković, a najuspješniji Zvonimir Rehak. Sljedeći u nizu su grizli, najviše bodova ostvarila je, a time ujedno i pobijedila Vita Cvetković, te pobijedio Ivano Hrnjak. Slijede nam polarni, među kojima je najbolji bio Franjo Lulić. U kategoriji mrki pobjedu je odnijela Ester Galatić te Lukša Mislav Barišić. U mlađim kadetkinjama najbolje se snašla Leonarda Altman, a Niko Šarić i Marin Karlić dijele prvo mjesto u kategoriji mlađi kadeti. I na kraju kadeti. Pobjednica je Leonarda Ivšac te pobjednik Jan Smolj. Želio bi se zahvaliti svima koji su sudjelovali u izazovu, bili ste fenomenalni. Isto tako nadam se da ste se zabavili te se ispričavamo za poplave nastale na kuhinskim stolovima. Pobjednici će nagrade dobiti čim se vidimo na bazenu, što naravno svi skupa jedva čekamo. Nadam se da ste svi dobro. Velika hvala svima koji i dalje s nama vježbaju i samo tako nastavite. Bog!